Svi županijski odbori HDZ-a sinoć su predsjedništvu poslali svoje prijedloge kandidata koji će se 5. srpnja natjecati za povjerenje birača. Iz Dubrovačko-neretvanske županije predloženo je 9 kandidata, među njima se našao i potpredsjednik županijskog odbora i ravnatelj Lučke uprave Dubrovnik Blaž Pezo. Naravno da sam počašćen činjenicom da se nalazim na njoj i da sigurno imena koja se nalaze uz mene su ljudi koji su prekaljeni načelnici svojim općima s godišnjim iskustvom u stranci. Pretpostavljam, prvi put sam kandidiran za ovako nešto, tako da bilo dalje od toga očekivati, stvarno nema nekakva očekivanja i šta bude, bit će. A za listu iz naše županije predložen je i dugogodišnji načelnik općine Župa Dubrovačka. Osobno ne očekujem da će poći u Sabor, ali u svakom slučaju hvala i onima koji smo predložili, a i cijelom županijskom odboru Hrvatske demokratske zajednice koji je na sinoćnjem sastanku potvrdio i ovaj moj prijedlog. Nemate ambicije otići u Sabor, dobro vam je kao načelnik općine? Nije mi dobro kao načelnik općine, uistinu nije lako, ali nemam ambicije otići u Sabor. Još jedan načelnik i to općina Konavle našao se među predloženima za 10. izbornu jedinicu, no kaže kako nema ambicije da postane saborski zastupnik. Dobro, ja mogu reći da je to za mene bilo ugodno iznenađenje, ali isto sam tako svjestan da najvjerojatnije neću na tom listi biti, ali kažem, ugodno sam iznenađen, znači da se ipak moj rad prepoznao ovo što cijelo vrijeme što se radim i trudim. Osim spomenutih, predložen je i dubrovački gradonačelnik Mato Franković, koji danas nije imao komentara na ovu temu, župan Nikola Dobroslavić, predsjednik županijskog HDZ-a Branko Bačić, gradonačelnik Metkovića Dalibor Milan, ministrica Marija Vučković, te načelnik općine Ston Vedran Antunica. Navodno će od 9 imena samo 4 biti uvrštena na listu, a pretpostavlja se kako će listu ponovno predvoditi donedavni ministar Damir Krstičević, iako potvrdu te informacije nismo dobili. Konačne liste trebale bi uskoro biti poznate, a svi kandidati predstavljeni najkasnije do 16. lipnja, kad je službeni rok za predaju lista Državnom izbornom povjerenstvu.